Nastavljamo dalje sa dnevnim redom. Obzirom da nas je gradonačelnik napustio, ja bih molila prije nego pređemo na treću točku, prijedlog proračuna grada Gline za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. da nam gospođa pročelnica Filipović dođe za govornicu i izjasni se da li ima ovlasti od gradonačelnika da možemo dalje kompetentno razgovarati o proračunu, jer gradonačelnika kao predlagatelja nema, pa evo recite da li ste vi ovlašteni za dalje rad. Ovako, pozdravljam sve prisutne i da, ja, gradonačelnik je mene ovlastio kao izvjestitelja za ovu točku. Proračun za 2014, prijedlog proračuna za 2015. godinu sa projekcijama za 2016. i 2017. godinu. Vi i jeste dio tog proračuna, jel ste ga i radili, kao i predlagatelj piše u točci broj 3, gradonačelnik grada Gline, a vi ste izvjestiteljica i inače. Znači, u ime predlagatelja kojeg nema, vi sada zamjenjujete predlagatelja. Da. Dobro. Zahvaljujem VD pročelnici gospođi Katici Filipović. I evo, znači, prelazimo na točku broj 3. Prijedlog proračuna grada Gline za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. Evo, molim izvjestiteljicu u ovom slučaju, gospođu Filipović, da nam obrazloži proračun. Dakle, prijedlog proračuna gradonačelnik je uputio predsjednici gradskog vijeća u zakonskom roku, to je bilo do 15.11., točnije 13.11. Znači, taj početni prijedlog u odnosu na ovaj konačni prijedlog doživio je niz promjena. Naime, ove godine prvi puta nismo dobili od Ministarstva financija uputu za izradu proračuna, tako da smo ga radili po metodologiji kako se to radilo do sada i sa onim pokazateljima i poznanicima koje smo imali. Nakon što je državni proračun krenuo u proceduru, tada smo kao prvo uočili da u državnom proračunu sredstva više za našu jedinicu nisu planirana na način kako je to bilo u projekcijama, što znači da smo morali uvažiti ove činjenice i u tom dijelu mijenjati proračun. Drugo, iz zakona o izvršavanju državnog proračuna vidjeli smo također da namjena prihoda ne prati namjenu kako smo to planirali, odnosno do sada nenamjenski prihodi pretvoreni su u namjenske prihode neki. Kao treće, u međuvremenu doneseno je niz propisa koji reguliraju prikupljanje i raspodjelu poreznih prihoda, što znatno utječe i na naš proračun. Znači, morali smo uvažiti ovu činjenicu, mada ni u ovom momentu ne znamo kakav će efekat biti tih poreznih promjena. I kao četvrto, vi ste svi, znači, mjesec dana imali ispred sebe prijedlog proračuna kojeg ste razmatrali, raspravljali i zapravo isto tako predlagali, odnosno gradonačelniku predlagali određene izmjene, promjene, dopune proračuna. Gradonačelnik je razmotrio sve vaše prijedloge i, znači, u okviru mogućeg uvrstio je sve te prijedloge u proračun. Što znači u okviru mogućeg? Naime, znate da postoje namjenski i nenamjenski prihodi i svaki prihod, znači, ima svoj rashod, osim namjenski koji se mogu koristiti za sve, budući da smo u deficitu sa nenamjenskim prihodima, o tome se itekako mora voditi računa. I tako je proračun utvrđen u iznosu od 50,5 miliona kuna. Od toga 35,6 miliona kuna odnosi se na prihode 2015. godine. Ono što je posebno važno naglasiti, da su porezni prihodi pali za 26,5% u odnosu na prošlu godinu, s tim da mi ne znamo konačno na koji način će se reflektirati porezne izmjene i da oni sad iznose svega 16,6%, pa znamo nekada su iznosili do 47-50% proračuna. Ukupni prihodi, izvorni prihodi gradskog proračuna iznose svega 11,726 miliona kuna. Od toga 6 miliona 746 tisuća kuna odnose se na nenamjenske prihode. Evo, samo slikovito, u rashodovnom dijelu proračuna imamo 17,6 miliona kuna koji se mogu financirati isključivo iz nenamjenskih prihoda. A mi u godini imamo nenamjenskih prihoda 6,74
miliona kuna. Jedan dio se planira isfinancirati iz pomoći, nenamjenskih pomoći, jer jedan dio pomoći ćemo dobiti iz Ministarstva financija u obliku nenamjenskih pomoći, znači do visine povrata poreza po godišnjoj prijavi, jer ove godine, odnosno 2015. godine, po prvi puta porez po godišnjoj prijavi ide iz lokalnog proračuna. U 2014. godini to je bilo 3,66 miliona kuna, tu negdje je bilo u 2013. godini. Mi sad očekujemo nešto manje, ali u svakom slučaju porezni prihodi će drastično pasti. Jedan dio neporeznih prihoda planiramo isfinancirati iz viška prihoda iz prethodne godine. Mi ih ovdje planiramo sa 11,5 miliona kuna. Glavnina bi trebalo biti nenamjenski prihodi. U ovom momentu teško je reći koliki će višak prihoda biti, to ćemo znati kroz neko vrijeme. Bojim se da ovaj iznos neće biti. Pored toga, u prihodima imamo 3,3 miliona kuna. To je znači zaduživanje. Znamo svi o tome, dobili smo kredit, potpisan je ugovor, u 2015. godini bit će realiziran i kredit i sama investicija, radi se o izgradnji kolektora, odnosno rekonstrukciji kolektora B1. I ono što je važno reći, da gotovo pola proračunskih prihoda, ili 24 miliona, nešto preko 24 miliona, planira se iz pomoći. Jedan dio pomoći, kao što sam rekla, dobit ćemo iz Ministarstva financija na ime izgubljenih prihoda i pomoći kao potpomognuto područje sa indeksom razvijenosti ispod 75%, a veći dio pomoći odnosi se na namjenske pomoći koje se vežu uz određene kapitalne projekte koji se 2015. godini planiraju nominirati kroz ministarstva, fondove ili EU fondove kroz mjeru 7.1, 7.2 i 7.4. Što se tiče rashoda, oni su s jedne strane zadane zakonski ili su preneseni iz prethodnog perioda ili su vezani za zaposlene itd. Dakle, tu je i funkcioniranje uprave, proračunskih korisnika, materijalne troškove itd. S tim da na plaće odnosi se svega 9,7%, na materijalne rashode 26,3%, čega je zapravo najveći dio komunalni program. Ono što bih htjela reći, dakle, da znači, u proračunu imamo namjenske prihode, između ostalog to je komunalna naknada koja je planirana u visini 3,4 miliona kuna, međutim nama komunalni program iznosi oko 6 miliona, znači i tu nam trebaju nenamjenski prihodi. Ono što je bitno reći, da se prava, što subvencije, pomoći, naknade građanima, socijala, znači sva ona javna davanja prema građanima, udrugama i svim ostalima nisu mijenjala, nisu se smanjivala, čak su se u jednom dijelu i povećala. I ona iznose 17,3% ili 8,75 miliona kuna, od čega 2,8 miliona kuna odnosi se na pomoći trgovačkom društvu, sve ostalo je dakle građanima, udrugama, poduzetništvu i tako. Budući da su ovo rashodi koji se financiraju isključivo iz nenamjenskih prihoda, znači realizacija nenamjenskih prihoda, o njoj ovisi i realizacija ovih rashoda. Tako da, evo, ja bi, nažalost, moram reći da će već početkom iduće godine svakako biti potreba za izmjenama i dopunama proračuna. I 46,5% proračuna odnosi se na rashode za nabavu nefinancijske imovine, dakle njih možete pratiti kroz plan razvojnih programa, već sam kod prihoda spomenula koji su to i na koji način će se realizirati. Dakle, sve ono što planiramo nominirati u 2015. godini uopće ne znači da će biti realizacija u 2015. godini, evo, samo kolektor B1 od 2012. vučemo, realizacija će biti do 2015. Međutim, u trenutku apliciranja mi moramo imati proračunsku poziciju i moramo imati izvor financiranja. Tekuća rezerva se planira u iznosu od 100.000 kuna i znači uz ovaj proračun sa projekcijama daju se i ostali akti koji su propisani zakonom o proračunu. To su plan razvojnih programa, odluka o izvršavanju proračuna za 2015. godinu i opsežno obrazloženje. Zahvaljujem VD pročelnici Katici Filipović. Otvaram raspravu po proračunu, po ovoj trećoj točci dnevnog reda. Ko se javlja? Uvaženi vijećnik Franjo Glušac.
Evo, poštovana predsjednice, kolegice i kolege, klub SDP HSLS je razmatrao prijedlog proračuna za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. godinu. Imajući u vidu ove činjenice što je gospođa Filipović iznijela, da se ove godine kasnilo sa izradom proračuna kako na državnom nivou, kako su bili u pripremi izmjene zakona, pogotovo poreza na dohodak, zakona o financiranju jedinica lokalne samouprave, sve je to uticalo na projekciju proračuna i dovelo nas u jednu vremensku stisku kada nismo imali dovoljno vremena da porazgovaramo i analiziramo o programima i onom što bi se trebalo isfinancirati u proračunu. Još uvijek neizvjesno kakve ćemo prihode ostvarivati u sljedećoj godini vezano za zakonske promjene. Vjerojatno ćemo treba čekati jedno, dva, tri mjeseca dok se ti prihodi ujednače i da vidimo taj nivo prihoda. I ako ne budu bili dovoljni, morat ćemo pristupiti rebalansu proračuna. Zbog svega ovoga, u ovom trenutku smatramo da je to bilo optimalno, da tako kažemo, da se izradi jedan prijedlog proračuna koji bi bio prihvatljiv. Imamo neki primjedbi vezano oko tih programa, ali u ovom trenutku mislimo da je ipak primarnije da se donese proračun, da se izvrši konsolidacija u sljedećih par mjeseci. I u ime kluba SDP-a i HSLS-a mi ćemo prihvatiti prijedlog proračuna za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. godinu. Hvala lijepo. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Franji Gušcu. Javio se vijećnik, zamjenik Stjepan Tonković. Evo, ja imam jedan usmeni amandman na proračun, ako bi se moglo uvrstiti da se odglasa, jer nisam ga dostavio u pismenom obliku. Dobro, da. Ja ću dati vijećnicima, s obzirom da imamo jedan usmeni amandman, ako se većina gradskih vijećnika složi, onda ćemo dopustiti vam da iznesete svoj amandman. Dakle, na gospodin Stjepan Tonković ima usmeni amandman. Koje da se usmeni amandman iznese? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ko je protiv? 1, 2, 3, 4. 4 suzdržana? 1, 15. Dakle, konstatiram da je 10 vijećnika glasalo da se iznese usmeni amandman od strane gospodina Tonkovića, 4 je bilo protiv i 1 suzdržan. Izvolite, gospodine Tonković. Evo, ja bih imao jedan amandman što se tiče Srpskog nacionalnog vijeća. To je, imam prijedlog u proračunu stoji 90.000 kuna, moj prijedlog je da se smanji na 40.000 kuna. Prošle godine smo ga smanjili na 50, ali ove godine smatram da bi ga trebalo još za 10.000 kuna smanjiti zbog krize i zbog svega, ali i zbog događanja koje Srpsko narodno vijeće sudjeluje u Glini, u koje kakvim događanjima koje nisu po mom mišljenju i po mišljenju HSS-a na dobrobit suživota građana grada Gline. Znači, ja bi dio tih sredstava od 50.000 kuna, 30.000 kuna prebacili na program Zlatne godine koji se sprovodi od ove godine, gdje bi ti 30.000 kuna se, ja smatram, kvalitetnije uložilo u pomoć starim i nemoćnim osobama jedne i druge nacionalnosti koji sami žive po selima i u gradu, da im se pomogne te strane. A drugi 20.000 kuna bi uložili u Crveni križ, gdje bi se pravna pomoć pomogla ljudima koji nemaju novčanih sredstava, znači
Evo, zamolio bi stručne službe da usklade to u koju stavku da se točno prebaci ta sredstva. Evo, zahvaljujem. Molim gospodina Tonkovića da pojasni još raspodjelu ovih sredstava. Evo, ovi 20... Dakle, s koje pozicije skidate i na koje pozicije stavljate? Znači, skidali bi s pozicije 104 glava Vijeća nacionalnih manjina. Znači, 20.000 kuna bi na poziciju 381 tekuće donacije projekt građanskih prava. Tu bi 20.000 i na stavku 16.05.02 aktivnosti ostale pomoći za socijalnu zaštitu zlatne godine, znači tu bi 30.000 kuna za pomoć starim i nemoćnim osobama na terenu. Zahvaljujem. Hvala. Molim u ime predlagatelja da se izjasni gospođa Filipović. Ovako, ja zapravo nisam shvatila s koje se točno pozicije skida i na koje se točno pozicije povećavaju. Vijeće nacionalnih manjina, 90.000 kuna raspoređeno je kroz pozicije. Sa koje točno pozicije se skida? Rashodi za usluge. 50.000 kuna. I stavlja se na... 381 tekuće donacije Gradskog društva Crvenog križa i 381 tekuće donacije projekt građanskih prava. Aha, znači dodaje se. Dodaje. 20.000. Ovako, ja u ime predlagatelja gradonačelnika imam ovlaštenje da kažem da ne prihvaća ovaj amandman. Dobro. Zahvaljujem u ime gradonačelnika predlagateljici. Daću ovaj još otvorena je rasprava. Izvolite. Uvažena vijećnica Ljuba Vrga. Zahvaljujem se predsjednice. Pozdravljam sve prisutne. Poštovani članovi vijeća, nakon svega i ovih stalnih prozivki Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Gline i učestalih pitanja i, da tako kažem, pretpostavki i govorenja pojedinih članova gradskog vijeća da Vijeće Srpske nacionalne manjine radi nešto što ne treba i što ne bi trebalo, evo, ja bi bila toliko slobodna pa da vam predočim na neki način usmeno, a mogu ovdje i pismeno, što to točno ovo vijeće radi. Financijske pokazatelji govore dovoljno za sebe i oni su vam bili dostupni u pogledu polugodišnjih i godišnjih financijskih izvještaja Upravnog odjela za financije. Naglašavam da je svaka stavka i svaki račun kontroliran od strane pročelnice Ureda za financije. Osim financijskih podataka, sada ću vam predočiti na neki način, da tako kažem, izvještaj usmeni o tome što je ovo. A bilo je bazirano na dokumentaciji koju vodi gospođa Mira Novaković u evidenciji rada sa strankama koje svakodnevno vodi i pravi mjesečne izvještaje. Tako je za period 2013. službeno evidentirana 251 stranka, a za period od 1.1. do 30.11. ove godine 264 stranke. Kao što su u vidu, znači rađeno je u vidu raznih pismenih podnesaka, u vidu zamolbi, izjava, požurnica, ugovora, darovnih, kupovnih,
žalbi, podnesaka sudu, očitovanja na tužbu, podnesak kročištu, prijedlog sudu za obnove postupka, pokretanje ZK postupaka za nekretnine, dokazivanje smrti, proglašavanje nestalog umrlim, priznanje strane sudske odluke, dokaza o završenoj školi, naknadno pronađena imovina, tužbe, konvalidacije radnog staža, prigovori. U sve ovo nije službeno evidentiran rad sa strankama u usmenom obliku, besplatno kopiranje razne dokumentacije, popunjavanje raznih obrazaca i formulara. Isto tako moram naglasiti da se ovaj ured obraćaju svi građani koji su slabijeg imovinskog stanja i koji nisu u mogućnosti plaćati sve ove usluge. Stoga ne vidim razloga da se to skida, da se novci skidaju vijeću i da se daje na projekt građanskih prava, to je pravnu pomoć gdje pravnica dolazi samo jednom sedmično u Crveni križ. Znači, ovo je svakodnevni rad sa strankama. Kao dokaz svemu ovome što sam i rekla, možete pogledati pismene dokaze. Znači, ovdje stoje izvještaj za svaki mjesec, ovo je za 2014. rada sa strankama. Isto imam potrebu naglasiti da smo preuzeli prazan prostor koji smo kao dobri gospodari opremili namještajem, svim potrebnim tehničkim pomagalima od računala, printera, interneta, televizora, dijaprojektora, klime, centralnog grijanja i svim ostalim pomagalima za što je efikasniji i korisniji rad. Isto moram naglasiti da članovi, 15 članova, Vijeća Srpske nacionalne manjine ne prima nikakvu naknadu za svoj rad i zaista se zalažu da budu na korist kako svojoj manjinskoj zajednici, tako i lokalnoj. I bez imalo pretjerivanja ću reći kako bi bilo lijepo kad bi svi korisnici proračunskih sredstava bili ovako efikasni i transparentni. I kao zaključak na kraju, svi oni vijećnici gradskog vijeća koji danas, to jest večeras, dignu ruku za smanjenje sredstava koji su predviđeni prijedlogom koji su predviđeni, to jest amandmanom koji je predložio gospodin Tonković, a kunu se u socijalnu osjetljivost, direktno će ugraditi financijsku situaciju građana kojima je ovaj vid pomoći potreban. Hvala. Zahvaljujem uvaženoj vijećnici Ljubi Vrgi. Izvolite, predlagatelj amandmana. Evo samo da se repliku bacim gospođi Vrgi. Ova gospođa što radi Novaković gore, nije pravnica. U Crvenom križu je tjedno jednom daje osoba koja će davati pravne savjete. Druga stvar, pogledajte malo na internetu sve gradove u našem okruženju koliko Srpsko narodno vijeće dobiva. Smatram da u Glini je dobivalo abnormalno prema ostalim gradovima. Evo, samo to. Hvala. Zahvaljujem. Izvolite. Hvala. Gospodine Tonkoviću, za vašu informaciju ostalih vijećnika ovdje, a i svih građana, gospođa Mira Novaković je viša upravna pravnica. I mi se ne bavimo sa potpunom pravnom pomoći, nego primarnom pravnom pomoći. To su stvari koje ona može odrađivati. A što se tiče sredstava, da mi abnormalno visoka sredstva primamo, ja mislim da mi abnormalno najbolje radimo od županijskih vijeća nacionalnih manjina, a vjerujem i u cijeloj Hrvatskoj. Hvala. Zahvaljujem. Da li se javlja se uvaženi vijećnik Stjepan Grudenić?
Poštovana predsjednice, u ime nezavisnih vijećnika mi ćemo podržati amandman gospodina Tonkovića, jer čuli smo ovdje da besplatna pravna pomoć se dijeli u Crvenom križu, znači nije potrebito neka veća sredstva izdvajati za neku drugu. A i zadnji događaj ovdje koji se održali prije par dana pred Hrvatskim domom, mislim da su pridonijeli ovoj našoj odluci da podržimo amandman gospodina Tonkovića. Hvala. Zahvaljujem vijećniku Grudeliću, vijećnik Damir Šantek. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, govorim u ime Hrvatske demokratske zajednice. Moje izlaganje će biti u dva dijela. Prvo je vezano za ovaj amandman, a rasprava je još otvorena, pa da dajem odmah ako imamo još neke prijedloge za ovu točku dnevnog reda. Što se tiče ovog amandmana, moram komentirati malo šire, malo nekakve stvari koje se dogodile u nedavnoj prošlosti, prije nekih 6 mjeseci, gdje smo imali izbore za župana, koji je čovjek iz ovog grada. Predstavnici srpske nacionalne manjine u prvom krugu su glasali sa 5-6 glasova. Nisu želi čovjeka odavde za župana. U drugom krugu su glasali nešto više, 300-400 glasova. Glasali su za drugog kandidata koji nije iz Gline. Što sigurno pokazuje da li volite ovaj kraj ili ne volite ovaj kraj. To je prva činjenica. Druga činjenica, rekao sam to na zadnjoj sjednici gradskog vijeća, skoro 400 ljudi je ubijeno u Domovinskom ratu. 142 još uvijek se smatra nestalim. Niste u ovih od Domovinskog rata, od vojnodanske akcije Oluga do danas pokazali dobru volju da pokažete gdje su ta grobna mjesta. To je druga činjenica. Treća činjenica koja piše u udžbeniku 7. razreda osnovne škole iz povijesti, gdje stoji da su bježeći pred turskim osvajanjima ovdje na ovo naše područje naseljeni Srbi dobili kuću, dobili ognjište i opet se prema ovom kraju ponašaju tako da ne vole taj kraj. Još dvije činjenice imam, također ovaj skup koji je bio nedavno, nije sigurno pridonio razvitku boljih odnosa između Hrvata i Srba. Vi ste se trebali ograditi od tog skupa ako niste bili organizatori. I konačno, u prvom prijedlogu proračuna HDZ je to usaglasio sa gradonačelnikom ovaj iznos, međutim nakon ovog skupa mi ovo ne možemo podržati ovakav iznos i podržavamo ovaj amandman koji je predložen da se iznos smanji za ovaj iznos od 50.000 kuna i namijenjen Crveni križ, tako da svi građani grada Gline mogu bez ikakvog problema imati od toga koristi. To je što se tiče amandmana. Što se tiče proračuna, prijedloga proračuna za 2015. godinu, imao sam nekoliko stvari, pošto nema gradonačelnika i zamjenika, ali dobro, tu su predstavnici stručne službi. Molio bih samo neka kratka pojašnjenja, stvarno kratka, da ne duljimo sa sjednicom. Na strani 17 prijedloga proračuna imamo projekt referenti centar za istraživanje vojne krajine 671 tisuću kuna. Koji su to iznosi i za što se to planira utrošiti u sljedećoj godini? Strana broj 15. Ne, samo malo. Strana broj 15. Dok ste stigli sa rekonstrukcijom kanalizacije ulice Žrtva Domovinskog rata Sisačka, 100 tisuća kuna, da li je to pripremna dokumentacija ili nešto drugo. Strana broj 13. Uređenje parka Bana Jelačića, Bana Josipa Jelačića bi trebalo biti projekt, tak se zvat, 1.650.000 kuna sljedeće godine. Na što se to misli utrošiti tolika sredstva? Strana broj 12. To sam i zadnji put pitao, pošto nismo dobili detaljno izvješće. Tekući projekt integrirano upravljanje i održivi turizam, 760 tisuća kuna. Strana broj 11 i broj 10.
broj 11 geotermalne vode 2 milijuna kuna, još uvijek ne vidimo tu nikakvih dobrobiti. Dajemo 600 tisuća kuna za to, ovo su vanjska sredstva, ali što se planira za te 2 milijuna kuna potrošiti. I strana broj, znači 10, ovo je jako upitno, izrada gradskih strategija, 240 tisuća kuna, koje su to gradske strategije? Evo, pa bi molio kratke odgovore ako je moguće. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Šantiku, molim izvjestiteljicu da... Izvijestit će VD pročelnik Fabijanac. Hvala lijepo, pozdravljam sve prisutne. Evo ja mogu dati pojašnjenje, znači u svoje osobno ime nemam ovlaštenje od gradonačelnika vezano uz ovu točku dnevnog. Nemam pravo, znači nisam izvjestitelj po ovoj točci što se tiče proračuna. A niste izvjestitelj? Ne. Ja mogu samo dati informaciju o stanju projekata s kojom kao pročelnik raspolažem. Da li vas zadovoljava samo informacija od VD pročelnika Fabijanca? Izvolite. Dobro, onda ovako, pošto kod ovako važnog dokumenta nema ni gradonačelnika, ni zamjenika, ni jednog, a pročelnik nema ovlasti, ovakve stvari će gradski vijećnici u dogovoru sa gradonačelnikom u budućnosti, doći ćemo u gradsku upravu i vidjeti što je s tim projektima, tako da ne ostane to otvoreno. Evo, zahvaljujem. Sporno. Toliko, da. Onda bi ja u ime kluba HDZ-a odustao od ovog sad trenutnog traženja, pošto nemamo te informacije, ali to ćemo sigurno u prvom mjesecu željeti tu informaciju dobiti. Ono što moram reći za proračun, ovo je važan dokument, ponavljam, stvarno je, pa ne znam koje riječi, danas su mi moje riječi se sve već tu izvrtale, malo čudno da nema onoga ko predlaže proračun ovaj i njegovih zamjenika. Zakon nije definirao baš 100% što u takvim slučajevima. Članak 22 prijedloga odluke o izvršavanju proračuna kaže: nadzor nad korištenjem sredstava i izvršavanjem proračuna obavlja gradsko vijeće grada Gline. Gradski vijećnici, mi na sebe preuzimamo sad jako veliku odgovornost. To je jedno. Prije nego zaključim ovu svoje izlaganje, napomenut ću ono što sam napomenuo zadnji put. Prije 1. lipnja ove sljedeće godine, do kad moramo dobiti izvršenje proračuna za 2014. molim još jedanput da se predsjednici gradskog vijeća u isto vrijeme kad i gradonačelniku dostavi izvješće vatrogasne zajednice, zajednice sportskih udruga i vijeća Srpske nacionalne manjine, detaljno izvješće o utrošenim sredstvima za 2014. To isto stoji u odluci o izvršenju proračuna. I na kraju moram naglasiti, prošle, to jest ove godine, klub vijećnika Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske stranke prava Ante Starčević i Hrvatske seljačke stranke pokrenuo je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa stambenih zgrada. U ovom proračunu je to stavljeno kao jedna stavka. Konačno idemo tematski detaljno rješavati stambene zgrade. Pokrenuli smo mjesne odbore, u proračunu stoji stavka da se u 2015. godini održe izbori za mjesne odbore. Povjerenstvo je formirano, mi ćemo najvjerojatnije do 3. mjeseca imati mrežu mjesnih odbora i onda nas čeka veliki posao izbori za mjesne odbore. U ovom proračunu mi smo dogovorili stvari, zato i nemamo sada amandmana, sa predlagačem da u sljedećoj godini, 20. godini proslave Oluje, to ćemo obilježiti kao jedan poseban skup, vojno-redarstvenu akciju Oluja. Stavili smo obilježavanje jednog simpozija za sljedeću godinu, u sljedeće 2 godine, da se drži znanstveni simpozij na temu 41. 47.
Pokrenuli smo, kad smo prošli proračun u 2014. donosili uklanjanje ovih naših ruševina tu po gradu. To isto ima u ovom proračunu u 2015. godini. I još mnoge stvari, sad sigurno ću neke stvari preskočiti, koje smo pokrenuli, koje je predlagač uglazbio ovaj proračun, tako da klub Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske stranke prava, nezavisni vijećnici i Hrvatske seljačke stranke, osim ovog jednog amandmana, nema drugih amandmana i mi ćemo podržati ovaj proračun. Evo, hvala lijepo. Izvolite, javila se uvažena vijećnica Ljuba Vrga prvo, pa onda vijećnik Đuro Bjelajac. Dušan Bjelajac, ja se ispričavam. Zahvaljujem se, gospođo predsjednice. Ovako, tvrditi da neko voli ovaj kraj ili ne voli, samo zato što glasa za nekog kandidata ili ne glasa, je smiješno. Drugo, u vezi ovih događanja koje vi zovete događanja 10.12. za vašu informaciju još jedno. Vijeće Srpske nacionalne manjine grada Gline nije bio organizator skupa na Međunarodni dan ljudskih prava. Sudjelovali smo iz razloga što imamo pravo podržati nešto, ne slagati se s nečim ili se slagati. To je osnovno, temeljno pravo. Iz tog razloga kažnjavati ljude koji trebaju pravnu pomoć, meni smiješno. Zahvaljujem uvaženoj vijećnici. Izvolite, vijećnik Bjelajac. Poštovana predsjednice vijeća, zamjenici i ostali prisutni, obraćam se kao i kolega Damir Šantek u vezi amandmana gospodina Tonkovića. Ja sam digao ruku da on usmeno kaže svoj amandman, ali sam shvatio da nije iz pravog dijela našeg proračuna mjesto uzimanja iz toga dijela preraspodjela para u sljedećem proračunu. Zato apsolutno ne podržavam ispred Demokratske partije Srba ovaj prijedlog. Što je kolegnica moja iz Nacionalnog vijeća Srpskog rekla, ja se apsolutno slažem u vezi riječi ko više voli ovu zemlju. To je moram da spomenem medicinu, ovdje ja liječnik sam, apsolutno teško komentarisati. Ta ljubav je, trebale bi velike studije da se procjeni ko šta više voli. Zato mislim da je velika greška uzimati od 90.000 raspodjeljivati i s tim se ne slažem, zato neću glasati, niti dalje komentarisati. Dobro. Htio bi još nešto da kažem u vezi proračuna za sljedeću godinu, a ja sam pismeno podnio gospodinu gradonačelniku da se dođe do neke raspodjele, odnosno preraspodjele aktivnosti. Ovdje sam čak i naveo u pismenom, ali bi ipak htio to da i pojasnim. Ne sa nekom pompom ili puno, nego ipak to treba reći. Mi smo u planu da formiramo mjesne odbore i za njih smo dali samo 50.000, a to su osnovne ćelije naše izvorne vlasti prema višoj. Znači, to je neka baza, ako je nazovemo piramida. Njima ne trebamo davati minimalno. Njima treba dati da oni sa nečim raspolažu, od njih kreće svaka inicijativa iz svakog sela. Pasti, svakog sela će krenuti, tamo će biti neki čovjek koji nije možda ni toliko ni obrazovan, ni,
Treba mu dati manje da ne troši, treba ga učiti, ali mu treba dati i da on može to da napravi. Zato predlažem da se tu da 100.000 umjesto 50, a da se smanji aktivnost, ja neću sad nemam čitav proračun, A150 303 za 50.000 da se smanji. Aktivnost vjerske zajednice predloženo je 160.000. Ja predlažem, odnosno ispred stranke predlažemo 200.000 da se smanji aktivnost administracije i upravljanje za 312, može za 40.000 da se smanji. Ima tačno, ja mislim da to neće utjecati na ovaj. Zatim, iskreno da vam kažem, vjerske zajednice su starije od mnogih kasnije pokrenutih inicijativa i stranaka i tako dalje. I tu još uvijek smo signalima vezani za to i na neki način to je dobro da se razviju i one koje nisu razvijene. Iz tog razloga sam to i stavio. Pomoć političkim strankama. Predloženo je samo 16.000. Moja stranka je u začetku. Mala. Možda bude jača. Možda bude veća. Ako se tih 16 raspodjeljuje, ja ne trebam ništa ni očekivati, odnosno moju stranku. Ako se ona, ako se njoj dodijeli 50, možda nešto bude se moglo očekivati. E, sad dolazi četvrta tačka koju sam ja stavio, to je ulična rasvjeta. I dalje sam u mraku. Ja i svi građani gore koji žive u selima, ja se izvinjavam, ali moram to sve da iznesem, gospodine Damire. Rasvjeta nije, ovdje za rasvjetu je određeno 1.500.000, ako sam 1.500.000, ja sam to 1.200.000. I moj prijedlog je da se to poveća za 300.000, a da se to uzme iz kapitalnog 250, 201, ne moram ga imenovati. Ovdje stalno govorimo o Gmajini i to sređenju. Zašto to nije sređeno i ranije? Ne mora se i dalje davati tolike pare da se to sređuje. To je već trebalo da se sredi. Molim lijepo, pa nek se to od toga dijela uzme, a nek se smanji sa manjim. A da se uvede struja ljudima da imaju rasvjetu. To ponovo ponavljam. Gdje nema rasvjete, tu ima kriminala, tu ima smrtnih slučajeva, tu ima razbojništa, tu ima svega. Zašto to sada dozvolimo kad smo u Europi, kad je Europa na svom, pa evo vidimo i nakon ovog zadnjeg sastanka na vrhuncu odobravanja nekih i fondova i tako dalje. Zašto to da mi držimo i dalje naš narod u ne moram da govorim koji je to narod, u mraku. Zbog toga sam predložio 300.000 da se poviše. Povećanje za poljoprivrednike odobreno je 280. Ja sam, kao prijedlog moje stranke je 350 da se poveća i da se tim ljudima nešto malo više da. 70.000 da se uzme iz 150-201 aktivnosti. I za zdravstveni standard. Vijećnik, gospodin Franjo Glušac je predložio zadnji put, pa dobro, ajmo dati ne 60, nego ajmo dati 150, nek se kupi tu ultrazvuk glini, makar da to na sastanku koji smo imali, koje gospođa predsjednica vijeća sazvala, i meni se to strašno sviđa. A može se izdvojiti 150 pa se kupi neki ultrazvuk da se toj glini, da zna da je to vijeće pokrenulo i da se odvoja, da se negdje uštrbi. Zahvaljujem se. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Bjelajcu. Ja sam shvatila da će uvaženi vijećnik imati samo komentar, a ovo je bilo i nekoliko amandmana. Pa ću sada naknadno, ako sam to... možemo samo trenutak. Uvaženi vijećnici, da li se slažemo, ko je za da gospodin ovako podnese amandmane i da nad njih odgovori pročelnica? Ko je za?
Ne, on ih je podneo, ali da završimo proceduru, jer smo to radili isto sa gospodinom Tonkovićem. Znači, pravilo je, ako neko na sjednici podnosi usmene amandmane, onda trebamo, jesmo, onda trebamo svi se složiti, većina gradskih vijećnika treba se da to složiti. Dakle, da sad ne idemo, prihvatit ću, slažete se. Evo, lijepo molim gospođu Filipović, neka izađe za govornicu i... Malo je retrogradno ispalo, ali vidim da nema niko ništa protiv, pa onda neka ide. Ja ovo nisam shvatila kao amandmane. Gospodin Bjelajac je meni na moj mail poslao u toku rasprave prijedloge. Da, niste dostavili predsjednici vijeća, nego meni, ja sam dala gradonačelniku. Gradonačelnik je razmatrao vaše prijedloge, međutim, vi prijedloge niste dostavili u zakonskom obliku. Predlažete da se namjenski prihod koristi za nenamjenske rashode i obrnuto. Obrnuto i može, ali ovo ne može. Kao što sam rekla, gradonačelnik je sve prijedloge koje je dobio razmotrio i prihvatio u okviru mogućeg. Znači, zakonski moraju biti. Primjerice, ne možete komunalnu naknadu koristiti za rad političkih stranaka i slično. A što se tiče mjesnih odbora, mislim da tu i dalje vlada zabluda. Mjesni odbori jesu pravni subjekti, ali oni nemaju svoj žiroračun. I sav onaj trošak koji će mjesni odbor imati može ići kroz trošak uprave, znači i uredski materijal i sve ostalo. Mi smo stavili određena sredstva za održavanje prostora, znači struju i slično, i mislim da je neke usluge su u pitanju. Ono što sam isto rekla, da mi imamo 6,75 miliona nenamjenskih prihoda naših vlastitih koji su upitni. Imamo 17,65 miliona rashoda koji se trebaju financirati iz tih 6 miliona i nešto. Znači, mi smo planirali vanjska sredstva i višak, sve je upitno. Ja bih predložila da sačekamo prvih nekoliko mjeseci da vidimo što će nama uopće reforma donijeti, kakvi će naši prihodi biti, pa da onda na izmjenama razgovaramo detaljnije. Dobro, zahvaljujem gospođi Filipović. Evo, to je informacija, znači vaši prijedlozi su već bili na razmatranju kod gradonačelnika. Evo, i tu nas je izvijestila pročelnica, VD pročelnica. Dakle, evo, ja predlažem onda da dalje nastavimo sa raspravom. Da li se? Evo, izvolite. Evo, možete dobiti riječ. Ma evo, ako je rasprava pri kraju, mi smo prije tjedan dana raspravljali o proračunu za 2014. godinu, gdje je bio iznos 30 milijuna kuna, pa smo ga smanjivali na 25. Znači, prihodi nam padaju, sad je planirano 50 milijuna kuna. Bojim se da ni ovaj proračun neće doživjeti 50 milijuna kuna, zato i pojedinim stavkama se iznosi smanjuju, to je osnovni razlog zašto se iznosi smanjuju. Ja bih volio da svi vijećnici ovdje krenemo u 2015. razmišljati o tom proračunu i da probamo stvarno da taj proračun bude 50 milijuna kuna. Upozoravam, stvarno je preoptimistično planiranje proračuna. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Damiru Šanteku. Izvolite, gospodine Bjelajac. Hvala vam se svima obraćam. Nisam zadovoljan odgovorom gospođe koja je izašla ispred upravne službe iz razloga što ja nisam ekonomista, da moram sve ovo da poznajem, ali da ne može da se prave nekakvi iz nerashodnih i rashodnih promjene, to s tim se ne slažem. Apsolutno. Ako postoji volja, onda se tu sve može da napravi. A rekao sam iz kojih razloga gdje bi se moglo napraviti neka veća korist. Veća korist. Dijelom sam zadovoljan i gospodinom Damirom Šantekom što je rekao da trebamo da sačekamo da vidimo sve to i zakonsko. S tim se slažem, ali da se to, taj prijedlog ima u vidu. A ako sam ja kao neekonomista negdje i pogriješio, to ja se slažem da se može i sa druge strane da napravi. Evo, toliko. Zahvaljujem.
gospodinu Bjelajcu. Dakle, za sada imamo onda jedan amandman. Da li se još neko javlja u raspravi? Ako ne, daću amandman na glasovanje. Pročitaću, evo molim da me prati VD pročelnica. Dakle, amandman koji je predložio gospodin Tonković, dakle, predlaže se izmjena u okviru razdjela 001 stručna služba grada Gline, 001 104 glava vijeće nacionalnih manjina, 2999 proračunski korisnik vijeće srpske nacionalne manjine grada Gline, 1002 program zaštite prava nacionalnih manjina, A16 0801 aktivnost manjinska samouprava u vijeću srpske nacionalne manjine grada Gline, iznos od 90.000 kuna mijenja se u 40, tako da se mijenja pozicija 323 rashodi za usluge iz 71.000 na 21.000. Tako je, dakle, navedena sredstva se stavljaju, dakle, na glavu 001 101 glava stručna služba grada Gline, 1019 program socijalna skrb, A16 0502 aktivnost ostale pomoći za socijalnu zaštitu, 381 tekuće donacije Gradsko društvo Crvenog križa, dakle, iznos od 30.000 kuna, i na poziciju, novu poziciju 381 tekuće donacije projekt građanskih prava 20.000. Ja se nadam da sam pročitala onako kako je predlagatelj mislio, i ja ću dati taj amandman na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ko je protiv? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Znači, suzdržanih nema. Znači, konstatiram da ovako pročitani amandman je prihvaćen sa 9 glasova za, 6 glasova protiv, i on postaje sastavni dio proračuna. Prijedloga proračuna. Da, sada nam slijedi proračun, dakle, točka prijedlog proračuna grada Gline za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. Izvjestiteljica nam je obrazložila, imali smo raspravu, istupila je u ime predlagatelja, bila otvorena za sva pitanja. Evo, ja ću dati prijedlog proračuna, dakle, za 2015. s projekcijama za 2016. i 2017. na glasovanje. Ko je za? 13. Ko je protiv? 2. Dakle, konstatiram da je prijedlog proračuna grada Gline za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. sa ugrađenim predloženim amandmanom prihvaćen sa 13 glasova za i 2 glasa protiv. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture grada Gline za 2015. godinu. Hvala lijepa. Pred vama se nalazi prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture grada Gline za 2015. godinu. Zakonska osnova za donošenje ovog programa je članak 28 Zakona o komunalnom gospodarstvu. Izvršno tijelo jedinice lokalne samouprave dužno je do kraja ožujka svake godine, znači predstavničkom tijelu jedinice lokalne samouprave, podnijeti izvješće o izvršenju programa za prethodnu kalendarsku godinu. Kroz ovaj program, znači, kako je i navedeno člankom 1, financirat će se izvršavanje komunalnih djelatnosti. Također, prijedlog ovog programa
usklađen je sa prijedlogom proračuna grada Gline za 2015. godinu. Prikazan vam je znači plan prihoda i rashoda koji su usklađeni i dan je opis komunalnih djelatnosti koje će se financirati kroz ovaj program. Hvala. Zahvaljujem vede pročelniku Fabijancu. Otvaram raspravu. Izvolite. Vijećnik Šantek. Hvala lijepo. Evo, pošto se prenosi na Radio Banovini, informacija za stanovnike u Prijeki. Klub je razmatrao ovaj prijedlog i stavio je stavku u uređivanje vrela u Prijeki i ostalih vrela na području grada Gline, pošto ti ljudi tamo nemaju vode, da im se omogući ta voda i podržava ovaj program održavanja komunalne infrastrukture. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Šanteku. Da li se još neko javlja u raspravi? Ako ne, zatvaram raspravu, dajem točku broj 4 na glasovanje. Ko je za? Sa izmjenom, dopuno, to je unutra, čitaj unutra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Ko je protiv? Onda smo krivo brojali. Ajmo još jednom. A, suzdržan. Aha, oprostite. Znači, protiv nemamo nikog. Suzdržan. Ko je suzdržan? Dakle, ajmo ponoviti. Točka broj 4, znači prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture grada Gline za 2015. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Dobro. Konstatiram da je jednoglasno prihvaćen. Točka broj 5, prijedlog programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture grada Gline za 2015. TD pročelnik Obijanac. Hvala lijepo. Zakonska osnova za donošenje ovog programa je članak 30 Zakona o komunalnom gospodarstvu. Ovim programom obuhvaćeno je znači gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture, kako je i navedeno znači u njemu. Dan je prikaz programa, odnosno projekata koji će se realizirati kroz ovaj program. Po izvršenju programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture i programu građenja građevina za gospodarenje komunalnim otpadom, izvršno tijelo grada Gline dužno je do kraja ožujka 2016. godine podnijeti izvješće o izvršenju programa predstavničkom tijelu grada Gline, a izvješće o izvršenju programa građenja građevina za gospodarenje komunalnim otpadom dostaviti Agenciji za zaštitu okoliša. Ovaj program usklađen je sa planom razvojnih programa za 2015. godinu te proračunom grada Gline za 2015. godinu. Zahvaljujem pročelniku Fabijancu. Izvolite, Damir Šantek. U ime kluba Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke i nezavisnih vijećnika, mi podržavamo ovaj program gradnje objekata. Molimo samo da za sljedeće sjednice kad budu, da ova tablica koja je na kraju sa iznosima, da bude na kraju sumirano koliko je iznos iz proračuna, koliko je iz drugih izvora. Evo, za sljedeću, kad bude izvršenje programa. Ok, hvala. Zahvaljujem vijećniku Šanteku. Se još neko javlja u raspravi? Ako ne, dajem na glasovanje. Ko je za? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Konstatiram da je prihvaćen jednoglasno prijedlog programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture grada Gline za 2015. Točka broj 6, prijedlog programa utrška šumskog doprinosa za 2015. Hvala lijepa. Zakonska osnova za donošenje ovog programa je članak 65 Zakona o šumama, kojim je propisano njegovim stavkom 3 da se radi namjenskog korištenja i kontrole utroška sredstava jedinice lokalne samouprave su dužne donijeti program utroška sredstava šumskog doprinosa. U ovom programu znači dan je prikaz projekata koji se financiraju iz ovog namjenskog prihoda. Ovaj program također je usklađen sa proračunom grada Gline za 2015. godinu, sa planom razvojnih programa te programom gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se neko javlja? Prihvat, dajem na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobro.
Konstatiram da je jednoglasno prihvaćena točka broj 6, prijedlog programa utroška sredstava šumskog doprinosa za 2015. godinu. Točka broj 7, prijedlog programa zaštite i očuvanja kulturnih dobara grada Gline za 2015. Hvala lijepa. Ovaj program se odnosi na utrošenje namjenskih sredstava od spomeničke rente. Člankom 8 stavak 2 odluke o spomeničkoj renti propisano je da se uvjeti, kriteriji i način korištenja sredstava prikupljenih s osnove spomeničke rente utvrđuju programom zaštite i očuvanja kulturnih dobara grada Gline, a člankom 114b Zakona o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara propisano je da je prihod od spomeničke rente da se može koristiti isključivo za zaštitu i očuvanje kulturnih dobara, uplaćuje se 60% u korist grada na području gdje je renta ubrana, 40% u korist državnog proračuna za ostvarivanje nacionalnog programa. Ovaj program također je usklađen sa proračunom grada Gline za 2015. godinu, planom razvojnih programa, te i u dijelu i sa programom gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja? Ako ne, zatvaram raspravu. Dajem točku broj 7, prijedlog programa zaštite i očuvanja kulturnih dobara grada Gline za 2015. na glasovanje. Ko je za? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Konstatiram da je točka broj 7, prijedlog programa zaštite očuvanja kulturnih dobara grada Gline u 2015. jednoglasno prihvaćen. Točka broj 8, prijedlog programa utroška sredstava od naknade za zadržavanje nezakonito izloženih zgrada u prostoru za 2015. Izvolite. Hvala lijepa. Zakonska osnova za donošenje ovog programa je članak 31 stavak 3 Zakona o postupanju s nezakonito izgrađenim zgradama. Nije propisano da je 30% sredstava naknade prihod proračuna jedinice lokalne samouprave na čijem se područje nezakonito izgrađena zgrada nalazi, koristi se namjenski za izradu prostornih planova kojima se propisuju uvjeti i kriteriji za urbanu obnovu i sanaciju područja zahvaćenih nezakonitom radnjom, te za poboljšanje infrastrukturno nedovoljno opremljenih ili neopremljenih naselja prema programu kojeg donosi predstavničko tijelo jedinice lokalne samouprave. Znači, ovaj namjenski prihod koristi se za izradu prostorno-planske dokumentacije i ovaj program usklađen je sa proračunom grada Gline za 2015. godinu. Zahvaljujem pročelniku Fabijancu. Ko se javlja u raspravi? Uvaženi vijećnik Šantek. Pa evo, ja sam prije tjedan dana isto komentirao za 2014. godinu, iznos je bio predviđeno 60.000 kuna, pa smo ga rebalansom smanjili na 50. Sad je u 2015. godini predviđen iznos od 40. To samo pokazuje da je taj zakon nije dobar. Nije dobar i nama je ovdje u jedinici lokalne samouprave samo stvarao probleme i uzeo je novce našim ljudima. Hvala lijepo. Zahvaljujem vijećniku Šanteku. Da li se još neko javlja po točki 8? Ako ne, zatvaram raspravu. Dajem na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Konstatiram da je točka broj 8, prijedlog programa utroška sredstava od naknade za održavanje nezakonito izloženih zgrada u prostoru za 2015. jednoglasno prihvaćen. Točka broj 9, prijedlog odluke utroška sredstava ostvarenih od zakupa poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Gline za 2015. Izvolite, pročelniče. Hvala lijepa. Ovdje se također radi o prijedlogu odluke koja se odnosi na utrošak namjenskog prihoda. Zakonska osnova za donošenje ove odluke je pravilnik o uvjetima i načinu korištenja sredstava ostvarenih od prodaje zakupa, dugogodišnjeg zakupa poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske i koncesije za ribnjake. Točnije, člankom 3 stavak 2 propisano je da jedinice lokalne samouprave koriste sredstva za financiranje sljedećih programa: uređenja zemljišta, ruralnog prostora i poticanja poljoprivredne proizvodnje i akvakulture. Za navedene namjene sredstva se koriste na temelju odluka gradskog vijeća. Ovdje se znači radi o raspodjeli ovog namjenskog prihoda za razvoj poljoprivrede, točnije za pomoć poljoprivrednicima, i ova odluka također je usklađena sa proračunom grada Gline za 2015. godinu. Zahvaljujem vede pročelniku. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja? Ako ne, zatvaram. Dajem na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Konstatiram da je točka broj 9, prijedlog odluke o utrošku sredstava ostvarenih od zakupa poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Gline jednoglasno usvojen. Točka broj 10, prijedlog programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za grad Glinu 2015. Izvolite, pročelnice. Ovo je program koji je određen zakonom, također proizlazi iz proračuna. On detaljno pojašnjava proračunske pozicije, određuje njihovu raspodjelu, procedure dodjele sredstava, dakle u dijelu društvenih djelatnosti, i onaj amandman koji je prihvaćen kroz proračun postaje sastavni dio i isto tako i ovog programa, što znači u članku 17. pod točkom 6. tekuća donacija Gradskom društvu Crvenog križa. Crvenog križa mijenja se sa 245.000 u 275.000, dakle povećava se za 30.000 kuna. I za točke 8 dodaje se točka 9. tekuće donacije projekt građanskih prava 20.000 kuna. Zahvaljujem VD pročelnici. Otvaram raspravu. Izvolite, pročelnik Šantek. Evo, pardon, oprostite, isprika. Je, svima nam je pala već koncentracija. Evo, u ovom programu javnih potreba u društvenim djelatnostima Klub Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke i nezavisnih vijećnika stavio još dvije stvari, to je obilježavanje 20. obljetnice vojno-redarstvene akcije Oluja i osigurava je sredstva da se utvrde povijesne istine koje se dogodile na ovom području od 41. do 47. Ove izmjene prihvaćamo i prihvaćamo ovakav program javnih potreba. Hvala. Zahvaljujem vijećniku Šanteku. Da li se još neko javlja u raspravi po ovoj točci? Ako ne, zatvaram raspravu, dajem na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13. 13. Ko je protiv? 1. 1, suzdržan? 1. Dakle, konstatiram da je točka broj 10 prijedlog programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za grad Glinu u 2015. godini prihvaćen sa 13 glasova za, jednim glasom protiv i jednim glasom suzdržanim. Vrlo kratko ću se osvrnuti upravo na ovo povećanje. Uvijek je problem tamo gdje se smanjuje, naravno svima, pa tako i u ovom slučaju, ali tamo gdje se povećava, moram to iskomentirati, da javnost je upoznata, projekt Zlatne godine, znači koji se provodi kroz Gradsko društvo Crvenog križa, dakle, to je projekt koji obuhvaća i skrbi za upravo onu ranjivu skupinu našeg društva u kojem živimo, a to je 26% starih iza 65 godina. Dakle, to je pomoć i njega u kući preko Crvenog križa i još se kao vijećnike na vas apeliram, za sada je 80 korisnika. Svatko ko zna osobe koje same žive, kojima je potrebna pomoć, neka se javi u Gradsko društvo Crvenog križa i po kriterijima Centra za socijalnu skrb naši ljudi ne smiju biti ostavljeni, napušteni i moramo se o njima skrbiti, barem mi koji smo u nekakvim godinama gdje to možemo. Pitanje je ko će o nama voditi brigu. Dakle, projekt tekuće donacije, projekt građanskih prava, vrlo kratko, ovdje je bilo govora o pravnoj pomoći, evo, naravno, problem je kad su skinuta sredstva s jedne pozicije, ali evo, ipak je dobro da je nađena pozicija gdje kompetentna služba radi pravnu pomoć, pa ću samo vrlo kratko za informaciju, dakle, projekt građanskih prava Sisak ima dugogodišnju uspješnu suradnju kako s međunarodnim organizacijama, tako i domaćim, posebice uredom pučkog pravobranitelja, nevladinim organizacijama, sudovima, odvjetnicima, institucijama, kao i pravnom klinikom Pravnog fakulteta u Zagrebu. PGP Sisak registriran je pružitelj besplatne pravne pomoći pri Ministarstvu pravosuđa. PGP Sisak predstavnik je udruga pružiteljica pravne pomoći Republike Hrvatske i na našem području, dakle, je od 2011. godine.
Evo, pa ja se nadam da će ova sredstva biti ipak na korist našim građanima kako bi im olakšali život na našem području. Evo, to je bio moj kratki komentar. Hvala vam lijepa. Znači, prihvatili smo prijedlog programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za grad Glinu za 2015. godinu. 11. točka, izvješće povjerenstva za utvrđivanje stanja održavanja nerazvrstanih cesta. Molim izvjestitelja da da svoje izvješće. Hvala lijepo, poštovana predsjednice gradskog vijeća, uvaženi članice i članovi. Ovo povjerenstvo čine Stjepan Grudenić, Mirko Pavušek, Dragiša Lončarević i Dušan Bjelajac i Damir Šantek. Evo, nekako oni su rekli da ja volim govoriti, pa onda da ja to iznesem. Vi ste svi vijećnici dobili pisano izvješće, ono je potpisano samo u ovom primjerku koji ide predsjednici gradskog vijeća. 17 primjeraka iz printano, ne znam. Evo, ja ću sad ići detaljno po izvješću, tako da ćete sve čuti. Znači ovako, 16.12. predstavnici povjerenstva Stjepan Grudenić i Damir Šantek obavili su uvid u dokumentaciju vezanu za održavanje nerazvrstanih cesta u zgradi gradske uprave, evo možete slušati, možda bit će bolje nego čitate, u zgradi gradske uprave u prisutnosti pročelnika doktora znanosti Damira Fabijanca. Povjerenstvo je ustanovilo sljedeće činjenice. Znači, što se tiče nerazvrstanih cesta na našem području, svi građani mogu uredno podnijeti zahtjev u gradskoj upravi, doći dolje i reći što na njihovoj cesti i na kojoj cesti to nije u redu, jer mi smo ove godine u proračunu donijeli popis nerazvrstanih cesta, koje su to nerazvrstane ceste. Pod dva, svi ti zahtjevi dostavljaju se nadzornom inženjeru, a taj nadzorni inženjer je imenovan odlukom ravnatelja. Znači, postoji ugovor između gradske uprave i određene tvrtke. Ta tvrtka je imenovala svog nadzornog, ima svojeg inženjera koji za grad obavlja određene poslove i njemu se plaća 6250 kuna u 13 mjesečnih obroka. Tu je ono što je sporno, prvo sporno, mislim da je pametnije rješenje i to predlažem, pošto ih sad nema tu, ali gradonačelnik u njegovim zamjenicima i pročelnik to može uredno prenijeti, da bi možda bilo pametnije da mi zaposlimo tog jednog inženjera građevine, ako već dajemo 6000 kuna, da još malo gore dignemo novce, taj će inženjer onda raditi i taj nadzor i još druge poslove po pitanju građevine koji trebaju za grad. Mislimo da je ovo davanje novaca nekoj vanjskoj tvrtki, da to baš nije čuvanje naših sredstava kojih nemamo. Radove na području grada Gline izvodi tvrtka Elektrocentar Petek iz Ivanić grada, koja je odabrana na javnom natječaju, to je još rečeno na prošlom sazivu gradskog vijeća, uz uvjet da se donese plan održavanja za tekuću godinu. To je bio uvjet, taj plan nije donesen, znači upitno je to poslovanje. Tijekom mjeseca u pravilu nadzorni inženjer i gradonačelnik određuju koje se ceste održavaju i donosi mjesečni plan održavanja sukladno kojem je povjerenstvo dobio za izvršene radove. Znači ovako, zahtjevi dođu od X osoba, gradonačelnik ima diskrecijsko pravo i nadzorni inženjer da kažu koja cesta se bude održavala, donesu mjesečni plan i koje cesta se održava. Mi smatramo u klubu da to nije dobro. Nije dobro zato što sigurno ima pogodovanja da se određena cesta uređuje prije neke druge koja je možda važnosti, evo vidim tu smo već o tome razgovarali. I treće, zadnje u slučaju da određena cesta ne uđe u taj mjesečni plan, stranka nikakav odgovor ne dobije. To smo imali ovdje pod aktualnim satom, vijećnik iz Dolnjaka je pitao što je s njegovom cestom, on je podnio zahtjev, tamo je potpisao ne znam koliko, 17 ljudi, 18, nikakav odgovor nisu dobili. Znači, još jedan dokaz, ono što smo mi tražili kod donošenja proračuna za 2014. da se osim pregledne karte tih nerazvrstanih cesta, koje to jesu, da se donese i plan godišnji održavanja tih cesta, da znamo koje su to ceste koje će se održavati u 2015. koje u 2016. uz napomenu da dio sredstava ostane za izvanredne radove. I da skratim priču, povjerenstvo je predložilo jedan zaključak, ja ću ga pročitati. I sve dokumentacije koja je dostavljena i dana na uvid, nije razvidno transparentno održavanje nerazvrstanih cesta na području grada Gline. Nitko nema pregledni uvid zašto su pojedine ceste u pojedinim naseljima održavane. Ovakvim postupcima gradonačelniku je dano diskrecijsko pravo koje će se ceste održavati, a koje ne. To su činjenice koje proizlaze iz ovog gore prije navedenog. Stoga ovo povjerenstvo
koje je potpisalo ovo izvješće predlaže da se uloži dodatni trud i na prvoj sjednici gradskog vijeća koja slijedi iza ove, znači u 2015. godini, donese godišnji plan održavanja nerazvrstanih cesta na području grada Gline za 2015. godinu. Na način sljedeći, u planu moraju biti navedene nerazvrstane ceste, pošto znamo koje su, sukladno odluci o popisu nerazvrstanih cesta. Kako u našem gradu još nisu osnovani mjesni odbori, prijedlog je ovog povjerenstva da se kontaktiraju prije svega svi gradski vijećnici svako iz svog područja, povjerenici određenih naselja, sva naselja nemaju povjerenika koliko ja imam informaciju, i predsjednici političkih stranaka radi davanja prijedloga i donošenja nacrta godišnjeg plana. Znači, da pomognu gradonačelniku da donese godišnji plan uz stručne službe i da onda ovo gradsko vijeće taj godišnji plan u drugom, trećem mjesecu kad bude imao prvu sjednicu, da to usvoji i da onda svima lakše raditi. Onda više nema povjerenstva, nema izvještavanja, zna se na kraju godine što je napravljeno po planu, što nije. Tako da je ovo prijedlog ovog povjerenstva i sa ovim potpisom ovo izvješće sljedeći član povjerenstva potvrđuju. I još samo jedna stvar, jer vezano za sve ovo izvješće, to sam obećao jednom stanovniku grada Gline, Plivska ulica u Glini, on je već nekoliko puta tražio da se ta Plivska ulica, ima tamo nekih 20 stanara, da se naveze, niti ima rasvjete, ovo što je kolega Bilac govorio, to je ulica tu u gradu, niti je navezena, tako da ljudi imaju problema tu pod našim nosom, tako možemo reći. Evo, zahvaljujem, ako ima pitanja, slobodno ću biti dati odgovor. Zahvaljujem gospodinu Damiru Šantiku na ovom izvješću. Da li neko se javlja za riječ? Izvolite, vijećnik Franjo Glušac. Evo, hvala lijepo. Slažem se sa ovim što je iznio kolega Damir Šantek. Ali vezano za ovo što ste rekli, mislim da bi trebali da uspostavimo i neke kriterije. Ja mislim da su kriteriji bitni i polazna osnova da bismo mi donijeli taj plan održavanja, jer koliko sam shvatio, do sada je proizlazilo to iz neke prijave i diskrecionog prava gradonačelnika da utvrdi koje ceste održavati, a da ne bi se našli u situaciji da isto taj plan bude političko naglašavanje bez jasno izraženih kriterija kako da se održavaju i raspoređuju ta sredstva. Svi znamo da ima malo novaca, a velike potrebe, pa bi ipak zamolio to povjerenstvo ako ima neki prijedlog ili da vidi kako ima neko drugi rješenje, da li postoje određeni kriterije, pa da nam bude što jednostavnije i bolje da donesemo odluku vezano za održavanje nerazvrstanih cesta. Evo, zamolim to. Zahvaljujem. Izvolite, vijećnik Šantek. Zahvaljujem na pitanju. Ma ja sam u uvodnom izlaganju rekao da ću skratiti stvar. Naravno da bi trebalo donijeti kriterije, to nije ni povjerenstvo, ni ovo gradsko vijeće, to je izvršna vlast koja i pozna dosadašnje godine što su radili, koliko koja cesta košta. Oni bi naravno trebali predložiti nekakve kriterije. Mi kao vijećnici, predsjednici političkih stranaka, ne znam, povjerenici određenih naselja, reći imam te ceste se vide koje su i da onda prema tom kriterijima napravimo godišnji plan razvrstanih cesta i da ipak razmislimo o ovome plaćanju vanjske tvrtke, nekog izvana, ako možemo zaposliti domaćeg čovjeka na birovu. Hvala Bogu, nažalost, imamo ljude koji su nezaposleni. Zahvaljujem vijećniku Šanteku. Apsolutno se slažem da su potrebni transparentni kriteriji kako ne bi se dogodili određeni propusti, da ovo malo novaca što imamo utrošimo samo na određeno područje, a na neka druga područja ti potrebiti poslovi zapravo uvijek nikada ne stignu. Javio se uvaženi vijećnik Ivo Frajdić. Ma evo, malo su već svi pomalo umorni, ali ja uz ovaj prijedlog i gospodina Glušca i gospodina Šanteka predlažem ono sljedeće što sam govorio prije otprilike godinu i nešto dana. A to je
da se iznađe načina da se sposobi naše komunalno poduzeće da ono održava ceste, da se ovaj ugovor raskine. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja? Ako ne, dajem točku broj 11, izvješće Povjerenstva za utvrđivanje stanja održavanja nerazvrstanih cesta na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Konstatiram da je točka broj 11, izvješće Povjerenstva za utvrđivanje stanja održavanja nerazvrstanih cesta prihvaćeno jednoglasno. Evo, daću riječ još vijećniku Šanteku, izvolite. A evo, kako smo iscrpili dnevni red, zadnji put se ustajem danas. U ime kluba Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke, nezavisnih vijećnika Grudinića i Spajića, svima vama, prvenstveno svim našim građanima grada Gline, čestitam Božić, miran, blagoslovljen Božić, sretnu novu godinu te puno uspjeha u sljedećoj 2015. Hvala lijepo. Zahvaljujem vijećniku Šanteku. Uvaženi vijećnici, izvolite, vijećnik Franjo Gušac. Evo, hvala lijepo. Klub SDP-a, HSLS-a pridružuje se dobrim željama i čestitku koje su izrazili kolege iz HDZ-a i njegovih koalicijskih partnera. Sretni, ugodni blagdan i sve najbolje u 2015. godini i da budemo tolerantni i bolji i da bolje surađujemo. Hvala lijepo. Zahvaljujem vijećniku Franji Gušcu. Dakle, sad ću svima kao i uvijek i u ovoj godini i u sljedećoj godini svima dati riječ. Izvolite. Gospođa Ljuba Vrga, pa onda gospodin Dušan Gjelajec. Evo, u ime Srpske demokratske samostalne stranke, u ime Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Gline i u svoje lično ime, želim svima građanima grada Gline sretan Božić i novogodišnji praznik. Hvala. Hvala lijepa. Uvaženi vijećnik Gjelajec. Moram da jednu malu primjedbu na kraju. Prvo, želja je da svima želim ispred Demokratske partije Srba sretan Božić, sretnu novu godinu i dosta zdravlja, zadovoljstva u obitelji i među rodbinom, a i među prijateljima i u našem kraju. Napominjem da nije loše. Ja u svojoj kući imam pravoslavni kalendar sa svakim ovim svecom, ali pratim i katolički. Jedna mala zamjerka. Danas je Sveti Nikola pravoslavnog življa. Ova zamjerka ide na organizaciju ovog dana, ali shodno potrebama rada se tako uvažava i jednostavno sa istim žarom i željom u sljedećoj godini da bude sve bolje i da se i to uvaži. Mislim da bi bilo dobro. Želim vam sve najbolje. Zahvaljujem uvaženom vijećniku doktoru Bjelajcu. Da li se još neko javlja? Ako ne, onda naravno, onda ću se ja javiti za kraj. Uvaženi vijećnici, pročelnici, svi prisutni. Pročelnica se javlja. A pročelnica, ja se ispričavam. Evo, možete, hoćete li odmah ili da ja završim? Može. Krenuli smo, ne dobro, ali smo završili onako kako svi mi očekujemo u 2015. godini. Ja se nadam da svi tako mislimo. Ja vam od srca zahvaljujem na strpljenju, zahvaljujem svima onima koji su sudjelovali u izradi proračuna, zahvaljujem predlagatelju koji je uglazbio u proračun veliki dio naših amandmana koje smo mu sugerirali. Žao mi je, ne znam koji je razlog, da je i ovaj puta protestno napuštena sjednica, no međutim oni će to vjerojatno i gradonačelnik i zamjenici obrazložiti javnosti. A ja želim vama od srca, onako kako ja stvarno znam, ljudski, humano i s najboljim namjerama,
čestitati Božić, sretnu i uspješnu 2015. godinu. Želim svima više tolerancije, više uvažavanja tuđeg mišljenja, a napose svima nama mira za ovaj Božić i nadolazeće blagdane, jer zapravo smo se svi zajedno, osim onih koji nema, potrudili da odradimo ovu sjednicu sada. Da to ne bude 23., 25., 28. i za ove blagdane kada zapravo želimo svi biti sa svojim obiteljima i sve one dane koje smo presjedili ovdje za dobrobit svih naših građana, red je da sada malo posvetimo se svojim obiteljima. Evo, želim vam puno mira i puno blagoslova u novoj 2015. godini. Tu su pripremljeni i mali pokloni. Pripremili smo i zajedno gradonačelnik ja, njega nema. Evo, ja ću onda sebi uzeti za pravo da podijelim svima nama skromne poklone u skromnim okolnostima. Gospodin Franjo Bušec. Gospođa Gordana Crnković. Mato Krpotić. Mato, sve najbolje. Živi, zdravi, blizu. Gospodin Janko Lisac, ne znam što je gospodin Janko htio, ko ono, prezentira se kao najstariji, pa nemojte tako. Da se ljubi, da se ljubi. Kao najstariji klijer, evo, kako zdravi. Stari, četni čovjek. Ivo. Hvala lijepo i vama i vaša obitelj. Hvala. Ali evo, ja bih stari teritorijni. Stari teritorijni. Mi je vama i vaše obitelji od srca sve najbolje. Kamera. Naš nezavisni Marija Spajić, gdje su moji zamjenici, iza leđa, Marija Kupica najbolje. Dragiša, Dragiša, od srca sve najbolje. Evo opet kraj, veseli. Stjepan Tomković. Sve najbolje tebi je obitelji. Duša Bilajec. Sad izgleda ispada da samo za ovu ženicu ovoga. Milan Davidović. Sejte na kraju, sam mislim da će biti slag na kraju. Sve najbolje i uvijek ću ukazivati ono što nije točno. To je vaše pravo kao vječnika. Tako, i sva sreća da mi vi dajete redom. Zato ću vas poljubiti. Ja ipak sam dobila kupu i meni. Evo, to bi bilo to. Sedma sila. Zahvaljujem. Gospodin Davidović.